Pa evo u subotu 28.10. počinje još jedna sezona županijske futsal lige. Brojnost je ista, s tim da imamo neke promjene što se tiče klubova. Za razliku od lani kad smo imali Cavtata i Zmaja koji su ove godine zamrzli ili su odustali. Ove godine imamo Omblu koja se vratila iz druge lige Jug i imamo novi klub Hajduk Mokošice. Tako da je brojnost, kažem, ista i to je to. A što se tiče natjecanja, novosti nema. Znači, većina utakmica se igra u športskoj dvorani Gruda na Grudi, osnovne škole Gruda. Većina utakmica, dok MNK Čibača igra svoje utakmice u Župi na Mljekari. I imamo još MNK Lombarda koji igra svoje utakmice domaće pod balonom u Lombardi.